Od jutra u Pitomači opsadno stanje. Aktivisti Živog zida po drugi put u samo 10 dana svojim su tijelima pokušali spriječiti deložaciju Marijane Fel i njezino troje malodobne djece. Danas nisu uspjeli. Spriječilo ih je 30 pripadnika interventne policije. Svi su aktivisti privedeni i prevezani u policijske postaje. Ovo je pravna država! Evo pravna država! U ovom slučaju policija postupa na zahtjev nadležnog općinskog suda, a sukladno zakonu o policijskim poslovima i ovlastima. Virovitički općinski sud kuću Marijane Fel i njezina supruga prodao je u siječnju na dražbi u sklopu brakorazvodne parnice jer samostalno nisu uspjeli dogovoriti podjelu imovine. Marijana s djecom kuću nije htjela napustiti jer smatra da su joj narušena ljudska prava te da sudski postupak prodaje nekretnine nije proveden prema zakonu. Nakon završetka deložacije ipak ju je napustila, ali bez komentara. Majka, troje djece, znači maloljetna djeca, ostaju na ulici. Došli su im, sve su im pokupili iz kuće. Evo kupe, kamioni kupe njihove stvari. Jel vi narode hrvatski imate obraza to dozvoliti? Iako je i hitna pomoć za vrijeme deložacije intervenirala nekoliko puta, nitko nije ozlijeđen. Nakon uklanjanja živog zida, novi je vlasnik preuzeo nekretninu. Deložaciju nije želio komentirati, kao ni ovršitelj Virovitičkog općinskog suda.